Mnoge kupce zanima može li se cijediti grožđe. Pa evo, sad ćemo vidjeti kako... Da vidim. Očistili smo lijepo bobe, imamo čiste bobe. Dobro. Ja, reci Tvrtko, ili grožđe mora biti očišćeno ili može u komadu? Pa može ovako u komadu, ne mora biti očišćeno ovoga, može ići u komadu, ali te zanima ili može? Da. Stani, hin. Možemo cijeli grožđe. Cijeli grožđe. Stani. Da ga cijelog spremimo. I to može stvarno? Može stvarno, malo stavka zna pustiti onako lijepi, fini, gorkasti ovoga, ali kažete goste zdravo. Znači za sve one koji vole spit sok od grožđa, ne piju alkohol? A ne piju alkohol. Mogu uživati. Boris, jesi za čašu soka? Obavezno. Hvala.